U pripremi najukusnije banice takmičilo se stotinak žena iz 5 zemalja, a posetioci su mogli da probaju sukane, nalagane i rastrzane banice, ali i mladožensku slatku banicu koju u Makedoniji tašte tradicionalno mese zetovima, bugarsku banicu sa lukom i tursku banicu sa mesom. Önce baklava, Türk baklavası cevizli, cevizli Türk baklavası, saray böreği kıymalı, peynirli sigara böreği, Türk usulü dolma, kek ve içli köfte. Ovo ti je turska baklava sa orasima, koja se kora sa rukama otvara, sa gotovim korama ne može to da se postoji. Oto ti mi zovemo tursku saraj börek, tako mu ime, sa mlevenim mesom se pravi. I ovo ti je isto cigarski börek. I on se pravi sa sirom, u sir se stavlja peršun, da ukus oduzima. A paprika? Paprika ti je bez mesa, sa maslinistim uljem. Ovo je kek slatko. Isto koje... Čikolata sosla. Sa čokolatom možeš sa drugim, što se najviše koristi uz čaj turski. A čufte? Čufte, unutra ti ima meso, a okolo ti ima od kukuruza, od žita... Kumpir ve bulgur. Od žita. Bulgur, ne znam. Krompir. Kumpir ve bulgur karıştırılıp, içi açılıp. Glavno mi kesme. Okolo ima krompir i lomljeni žito, koje nije, od toga se brašno pravi, ali nije od brašna normalnog, neke krupno brašno, pa se pravi testo i okolo se stavlja. Ovo je neka vrsta pita od razlačenih kora. Da. A ovdje piše makedonski maznik. Makedonski, tako se pravi taj makedonski maznik, mislim. Ili razlačene ili su sukane kore, ali tako se u krug uvija i to je slično, mislim. U čemu se razlikuje od banice? Pa od banice se razlikuje što banica ovde koja se pravi, ja mislim da je to isključivo od sukanih kora koje se na starinski način prave. Ovo je malo sad, te razlačene kore možda malo mlađe, ali verovatno osvojilo narod pa se dosta isprema. Аз съм направила баница с лук, така наречения лучник. Лука се препържва заедно с копър и орехи и се налага на няколко пласта и така се пече и се поднася съответно. Jeste probali belopalanačke banice? Да, много е хубава. Наистина е много хубава. Drugo mesto po oceni žirija osvojila je Ljiljana Mitić iz Crvene Reke. Treća je Emilija Zdravković iz sela Dolac. Ovogodišnja pobednica takmičenja je Svetlana Mladenović iz Moklišta kod Bele Palanke. Žiri je upravo ocenjivao vašu pitu. Kako ste prošli, šta mislite? Pa ne znam, to će žiri da kaže. Čućemo se kasnije. Ja mislim da vredi nagrada. Ekološki je lepa. Kopriva, kozji sir i jaja ne sa farme, nego domaća. Kokoške što idu po ulicu i po bašte, nije sa farme da jedu. A kore? Kore sukane, po 2 komada, jedan onaj kravaj što ga zovemo, pa stavim na šporet. Pa okrenem, kad okrenem, onda ispadu 2 kore. Pečena, pa na šporet pečena. Super je, ekološki je. Koji put učestvujete na ovoj manifestaciji? 4. Treći put sam dobila nagradu za čipku heklanu, za pitu još nisam. Ja mislim, trebalo bi sada da dobijem. Lepo mi je pita da je sama pohvalim, a to će žiri da kaže. Hvala vam. Banice je ocenjivao stručni žiri kojim je predsedavao prvi čovek asocijacije šefova kuvara Srbije. Ja sam prvo srećan što se nalazim u ovim krajevima koji su, nažalost, od našeg glavnog grada zaboravljeni i počastvovan sam kao predsjednik asocijacije, odnosno jedan od osnivača i predsjednik upravnog odbora, što sam bio predsjednik žirija, što sam imao tu čast da sagledam te neko bogatstvo koje mi gajimo kao narod i to je banica iz ovih krajeva, imali smo oko 100 učesnika i inače to je naš brend, to je ono čime Srbija može da se ponosi, to je ono što treba da privuče turiste u naše krajeve i to je ono što treba da probudi celu našu državu, a to je da ulažemo u turizam,
upravo hranu kao brend, s obzirom da je sada upravo tendencija zdrava hrana, zdrava ishrana. Ovogodišnji Dani Banice su deo programa prekogranične saradnje Бела Паланка и бугарскog града Етрополе. Когато бяха нашите гости от Бела Паланка на празника в Етрополе на зетьовете, ние попитахме за няколко определени хора от екипа. Сърдечно попитахме за Биляна, защото Биляна е човек, който го очаквахме да дойде. Работим заедно по проекта. И тогава отговорът беше: задушница е. Да, и при нас беше задушница. Ние почитаме нашите живи и починали близки. По един и същи начин. Това е близост на нашата душевност. Ние играем. Знаете ли, на вечерите, когато се събирахме, много лесно заигравахме един на друг хорат. Много ни беше лесно. И на мен, и на моите съграждани, както и ние се веселихме заедно от сърце, може би вие ще го потвърдите, всички, които бяхте там. И сега е по същия начин тук. Гледаме вашите деца, слушаме вашите песни. Да, близки са нещата. Ние се чувстваме наистина като братя. Не знам дали съм пресилена, но моето усещане, и споделям, в нашата група са хора от различни възрасти, с различни професии от по-възрастните и споделяме ги тези неща, така е. Banica je očigledno brend Bele Palanke, prepoznata kao turistički potencijal ovoga dela Srbije. Ovo je 7. put po redu organizacije Dani Banice, znači jedna manifestacija koja je nesumnjivo uradila ono što mi hteli, a to je da opština Bela Palanka širom Srbije, pa evo i dalje i u Bugarskoj i u Makedoniji bude poznata po ovoj manifestaciji. Mislim da smo kad smo pre 7 godina rešili da krenemo sa ovom manifestacijom, napravili pun pogodak i da nam to mnogo znači, jer za ova 2 dana sigurno Belom Palankom prođe nekoliko hiljada i Palančana i gostiju i ljudi iz zemlje i inostranstva. Manifestaciju je pratio i bogat kulturno-umetnički program. Pored kulturno-umetničkog društva Remizijana nastupilo je folklorno društvo i pevačka grupa grada domaćina na letnjoj pozornici koja je bila prepuna.